Želite li čuti veliku, ali baš veliku kripto vijest? A da to nije vijest tipa Bitcoin otišao na 40 tisuća, Cardano skočio na 3 dolara, Fantom skočio na 5 dolara i slične teme. I da nije neki novi projekt koji sam pronašao koji će baš večeras otići na puta 3. Ovo je baš top kripto vijest i zazima vas, ostanite ovih par sekundi. Ne znam kakvi ste u zemljopisu, čak i ako ste loši ne brinite se, pokazat ću vam sve crno na bijelo. Ne znam kakvi ste u matematici, ali mislim da vam je matematika bila dovoljno dobra da shvatite osnovnu jednu stvar koju ću vam ovdje pokazati. Idemo. Znate li gdje se nalazi Indonezija? Mi smo ovdje na Balkanu, ove ovdje zemlja, ne znam koliko vas je proputalo svijet, ne znam koliko vas je imalo peti zemljopisa, ne znam koliko vas zna gdje je ova zemlja. I ne samo to koliko vas zna gdje je ova zemlja, nego mene zanima da li vi znate podatak. Indonezija je četvrta zemlja po veličini u svijetu koja ima čak 273 miliona stanovnika. I to je brojka koju treba ponoviti za ovu priču. 273 miliona. Ok, i još 800 tisuća, znači 273 milijuna i 800 tisuća. I sad se vi pitate već, Jure, u čemu ti nama tu pričaš, kakve to ima veze sa kriptovalutama, zašto je to velika vijeza kriptovalute? Evo zašto je to velika vijeza kriptovalute i evo zašto je ovo bitno i evo ako imate imalo matematike u svojoj glavi, zašto ćete shvatiti u ovoj godini u kojoj smo mi sada i pred halving i pred sve što se događa, ako znate taj podatak da Bitcoina može biti maksimalno 21 milijun, zašto je ovo važan podatak? 273 milijuna i 800 tisuća ljudi. U šestom mjesecu ove godine, mi smo sad na početku drugog mjeseca, imamo četiri mjeseca, ulazimo u taj šesti mjesec, nikakvi Binance, -i, nikakvi Coinbase, -i, nikakvi Bybit, -i, nikak ništa ih ne zanima. Ova zemlja vidi gdje svijet ide i oni pokreću svoju nacionalnu kriptomjenjačnicu. Kako ćete vi doživjeti ovu informaciju, kako ćete vi shvatiti ovu priču, to ipak ostavljam vama.